Jer i dame daju krv. Pa daju. A? Da. Svaka čast. Pitao sam i nje, kako je to osjećanje kad čovjek dođe da krv i ima u glavi da će možda nekome pomoći? Pola je posjećanja. Spasiti život nekome. Da. Jeste do sada davali krv? Jes. Redovno dajete kad zovu? Pa ne redovno. Znači, i zdravo je da čovjek povremeno da krv. Jeste, naravno. A jeste nekad bili u prilici da nekome pomognete, da reagujete brzo ako vas zovu? Jes. I to je to, to je to osjećanje pomoći čovjeku. Pa jeste, lepo osjećanje nekome, spasiti život. Da. Kako se zovete? Snježana. E, radite negdje? Radim. Gde? U policijskoj stanici Dimitrovgrad. Svaka čast. Koliko ste puta do sada dali? Iskreno ne znam, znači nekoliko godina unazad nisam davala, ali pa možda 20-ak puta.